Ovako. Znači dvije stvari. Zagrebčanku godine je gradska skupština proglasila Mirelu Čavajdu. Ja sam član odbora za javna priznanja koju je isto tako predložio gradsku skupštinu. Cijela oporba je bila protiv toga. I tu se isto tako vidi svjetonazorski, zapravo, ajmo reći, sukob koji tinja oko bolnice Sveti Duh. Znači, meni je licemjerno da se prozivaju, da neki iz oporbe kažu kako je mogla dobiti nagradu grada Zagreba kao jedna od 15 ljudi i grupa ravnateljice Svetog Duha, ako nije tamo bio, nije mogla Mirela Čavajda ostvariti svoju zdravstvenu skrb. Međutim, ajmo staviti to u kontekst. 7 godina na Svetom Duhu je kolektivni priziv savjesti. 7 godina. Apsolutno svi liječnici, sve medicinske sestre odbijaju izvršiti pobačaj na zahtjev žene do 10. tjedna trudnoće. 7 godina. Ravnateljica je bila tek nekoliko mjeseci na dužnosti kada je slučaj Mirele Čavajde bio. Tako da mislim da je bilo ne fair okriljati ravnateljicu Svetog Duha, a posebice imajući na umu da se nakon 7 godina te prakse to promijenilo.